održali smo sjednicu nacionalnog tima za sprečavanje nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Tom prigodom iznijeli sve ono što Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u svom resoru čini, jednako kao što je ministar Malenica iznio sve što su buduće aktivnosti u njegovom resoru po pitanju dakle, zakonodavnih aktivnosti. Ono što sam mogao izvijestiti sve članove nacionalnog tima, kao i prisutne pružatelje usluga skrbi žrtvama obiteljskog nasilja, jest da ono što se vlada obvezala, financijski osigurala kroz Europski socijalni fond, zastupila regionalnu zastupljenost skloništva za žrtve nasilja u preostalih 6 županija koje do sad takvu uslugu nisu imali. Ministar Malenica je već dakle, o svojim intencijama kao resorni ministar tomu izvijestio javnost, džentlmenski dogovor da ne ulazimo jedan drugom na resor, ali i predsjednik vlade upravo na tom tragu najavio zakonske izmjene, prema tome možete vrlo skoro očekivati konkretne mjere i koji će se zakoni s tim ciljem dakle mijenjati. Imena 16 koji smo danas dobili ugovore o financijskoj potpori. Prema podacima koje smo danas čuli, trenutno je u Hrvatskoj popunjeno 57% kapaciteta za žrtve obiteljskog nasilja. Iako u većini slučajeva težimo porastu postotka popunjenosti kapaciteta, ovaj put u ovom slučaju nas raduje smanjenje popunjenosti kapaciteta za žrtve nasilja. Nadamo se da ćemo u sljedeće godine u ovoj prigodi imati manji postotak, značajno manji postotak popunjenosti. Koristim priliku zahvaliti Vladi Republike Hrvatske i resornom ministarstvu koje je posljednjih godina na različite načine, različitim aktivnostima i potporama potpomažu rad nas pružatelja usluga u skrbi za žrtve nasilja kojima želimo vratiti dostojanstvo i osigurati život dostojan svake osobe, život na koji svaka osoba ima pravo, a to je život bez nasilja.